Pitanje glasi u vezi davanja daveta, širenje vjere ili kao što mi govorimo tablik. Neki govore da obični Ahmedi ljudi ne smiju raditi širenje vjere. Imamo dva misionara ovdje, ali šta nas drugi optužuju od drugih muslimana kao na primjer Munir i ja nismo misionari, tako da nam nije dozvoljeno raditi tablik. Pitanje je netačno u svakom slučaju reći da je Allah ili tablik da su neislamski. Ako pogledate u časnom Kur'anu vidjet ćete riječ Allah i tablik, što znači pozivati ljude Allahu, ovo je dužnost sviju nas. Ili misionari ili ne. Ova dužnost je nama data u časnom Kur'anu. Jednom ovo se desilo, siguran sam da se Azhar ovoga sjeća, bila je pozivnica za vjenčanje na kojoj je pisalo Bismillah i onda ispod su pisala imena ljudi za koje se treba moliti. Kad se pozivnica vrati, napišete ko će doći na to vjenčanje. Svaka osoba koja je bila napisana ispod te Bismillah bili su pritvoreni u zatvor. Čak i 6-mjesečna beba. Ovo spominje situaciju u Pakistanu. Postoje mnogi drugi incidenti, da navedem još jedan. Oni su htjeli da izbrišu kelmu sa džamije. Iako u Kur'anu vrlo jasno stoji da ne zabranjujte stavljati Allahovo ime na džamije. Oni su htjeli da izbrišu kelmu. Ono kako Ahmedija da imaju kelmu na svojoj džamiji. Otišli su kod policajca i naredili mu da izbriše kelmu. On je rekao ne mogu, to je kelma, ja to ne mogu raditi. Onda su otišli do jednog hrišćana i rekli mu možeš li ti izbrisati tu kelmu. On je rekao ja nemam ništa protiv, ali bi pitao svog popa. Otišao je kod popa i rekao žele od mene da obrišem kelmu sa Ahmedija džamije. Pop mu je rekao nemoj brisati ime Allah jer mi vjerujemo u jednog Boga, izbriši Muhammed jer mi ne vjerujemo u Muhammeda. Vidite kako su se nisko spustili. Ovo nije stvar gdje mi možemo reći ova osoba ne bi trebala koristiti te izraze ili obratno. Ne znamo odakle su oni uzeli ideju jer postoje milioni Ahmedija koji ove izraze koriste. Kao što je Azhar govorio, mi možemo reći assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, što nas časni Kur'an uči, mi dajemo isto ili bolje. Mi koristimo ove izraze, zašto ne bi koristili ovu terminologiju i ne znamo dakle ovaj pitaoc pitanja je dobio ovu ideju. Što je sigurno je da mi vjerujemo da smo mi ispravni muslimani i nije nas briga kako nas drugi nazivaju, niti imaju prava da nas nazivaju kako oni hoće. Naravno da nam je časni Kur'an jasno rekao, ako ja kažem la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, to je to. Niko nema pravo da meni sudi i govori da nisam musliman. Ovo je između mene i mog Allaha i jedino Allah može da zna šta je u mom srcu. Ovo je vrlo jasno iz vremena časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kad je Hazreti Usman Osama jednom borio se jednom od borbi i došao je do jedne osobe koja je izjavila la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Neki su mu rekli ne ubijaj ga. Rekao je da je musliman. On je onda rekao to je on samo izjavio da ga ne bi ubio. Kad je to rečeno Muhammedu sallallahu alejhi ve sellemu, on je samo ponavljao, da li si ti njemu zavirio u srce, da li si ti njemu zavirio u njegovo srce, da li si zavirio u njegovo srce. Drugim riječima, kako ti znaš da li je vjerovao? Ovo je mogla biti prva njegova prilika da izjavi svoju vjeru. Kako ti znaš? Nije naše da sudimo ko je muslimana, ko nije, ili koje izraze možemo govoriti, a koje ne. Ovo je Allahov posao. Prema časnom Kur'anu, zašto ćemo biti pitanje za naša djela? Allah je naš sudija, a ne niko drugi, niti bilo koja vlada. Ironično je Munir, ove vlade bi trebale da gledaju na primjer od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali sad želim da pitam tebe u vezi tablika ili širenja vjere, pozivanja prema Allahu. Čim nas šahid pita u vezi ovoga, znači da on radi tablik ne Ahmedi muslimanima.
Naravno da je to ironično što se tiče Ahmedija, znači mi možemo da vidimo iz Halifetul Mesih četvrtog života. On je posvećivao toliko vremena da podučava druge. Iz njegovih mnogih projekata možemo da vidimo da je očekivao svi u nas da idemo i pozivamo ljude u islam. I nije važno koliko znanja oni imali, želio je da budemo kao male svijeće i da prenosimo poruku i znanje koje imamo. Ako ne znamo odgovor, uvijek možemo pitati one koji znaju. Uopšte nema zabrane da bilo ko ide i da širi vjeru. Naprotiv, mi podržavamo sve naše mlade i sve članove da izađu i propovijedaju vjeru, rade dava, kao što oni to govore. Ne znam u čemu je problem da se koristi riječ tablik. Kad se spominje u časnom Kur'anu za časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i riječ beleg također je upotrebljivana, znači ne znam u čemu je problem kad mi koristimo neke izraze. Ranije u programu sam rekao subhanallah. Zašto je ovo pitanje postavljeno? Ja mislim također da ironično čuo sam na YouTube i takvim stranicama jedan protivnik Ahmedije koji se koristi sa groznim rječnikom. Rekao je vrlo jasno: sve Ahmedije su mubalici, njihova djeca, žene, svi idu i rade tablik, širenje vjere. On je navodio baš primjer svojim ljudima kao oni idu i prevode ljude na islam koji oni vjeruju da je ispravan, a ovaj što nam je postavio pitanje postavlja baš suprotno pitanje. Mislim da je tablik, širenje vjere, najveći dio naše zajednice. Mi imamo projekat Da'in-illah. Možeš nam reći o tom malo? Naravno, to je iz istog termina dava ili da'in-illah, osoba koja poziva druge u vjeru. Da'in-illah, osoba koja se bavi time da poziva druge, i ovo je vrlo poznato svim Ahmedijama širom svijeta. Niko ti ne mora dati odobrenje da pozivaš druge u vjeru. To ne znači da sad misionar mora dati odobrenje nekome da može ići pozivati druge u vjeru. Ovo je za sve članove, od mladih do najstarijih, i bili to muškarci ili žene. Ovo nam je jasno četvrti halifa objasnio rahimullah. Da svaki Ahmedija, baš svaki je misionar i da mora raditi ovo. Naravno, neki ljudi osjećaju da nemaju znanja ili mudrost da idu i rade širenje vjere, ali kao što si rekao ranije, dvije obične stvari su što očekujemo od sviju i od čega niko nije izostavljen, jeste molitva Allahu da vam pomogne da pozivate ljude u njegovu vjeru, da otvori ljudska srca prema vjeri. I kao što smo rekli, da ljudi trebaju da vide iz našeg primjera kakva je bogobojazna osoba. I ovo je toliko potrebno u zemljama kao što je ova. Oni gube vjeru i trebaju da vide osobu koja praktikuje vjeru i šta je dovelo tu osobu do njegove vjere. Ovo je jednostavna stvar koju svaki Ahmedi i svaki musliman treba da radi. Nije samo za Ahmedi muslimane, nego za svakog muslimana u svijetu. Naravno, kad pričam, kažem svaki Ahmedi musliman, zato što smo mi Ahmedi muslimani, ali ovo je naređenje od Allaha za svakog muslimana i na kraju dana ove dvije stvari su naše najveće oružje. Ovo su stvari koje dovode ljude islamu i dovode ljude zajedno. Gospodine Tahir, Azhar i Munir, Allah vas nagradio za vaše odgovore. Mi smo potrošili vrijeme za ovu emisiju. Hvala vam za pitanja koja ste nam poslali za danas i nadam se da kroz ove detaljne naučne odgovore koje su vam dali moji panelisti smo odgovorili na vaša pitanja. Ako nismo, molim vas, pišite nam ponovo na e-mail adresu faithmatters@mta.tv i naš faks broj za Veliku Britaniju je 44 208 687 8037. Do sljedeće emisije. Assalamu alaikum.